Štovani gledatelji, nalazimo se u Helikonijem klubu. Sa nama je u društvu vrsna hrvatska umjetnica Tatjana Hutinec. Tatjana, koja je vrsta ovog kluba? Helikonijem klub u Yorkville na Hazelton Avenue je društvo profesionalnih ženskih umjetnika koji postoji sada već 100 godina i čak vodi neke korijene u Group of Seven. Tatjana, koliko se dugo vi bavite umjetnošću? Ja se bavim umjetnošću od djetinjstva. Kao klinka igrala sam se u likovnoj u ateljeu moje tete Ane Hutinec u Zagrebu, gdje sam kasnije također radila sa njom i razvijala svoj osobni umjetnički stil. Bavila sam se sa keramikom i skulpturom, međutim sad prelazim na slikarstvo i mixed media. Tatjana, možete mi reći koliko ste izložbi do sada imali? Sudjelovala sam na brojnim izložbama u Hrvatskoj i u Kanadi. Izložba u Hrvatskoj su bile žirane ili pozivne izložbe. Ovdje u Kanadi također sam sudjelovala na grupnim izložbama, a ovo je sada moja prva solo izložba. Tatjana, što nam možete reći? Što je posebno sa ovom izložbom? Expressions from the tidal pool, izrazi iz plime i oseke, je kolekcija radova koji reprezentiraju jedan emocionalni vortex. Sastoji se od 17 slika i nekoliko skulptura. Slike ponešto podsjećaju inspiraciju sam dobila iz gatanja iz kave. Ponešto posjećaju na mrlje tinte koje ljudi mogu interpretirati na različite načine. Drugi dio izložbe su skulpture koje su bile naručene od Luminata. Luminato je poznati festival umjetnosti u Torontu. Skulpture su mitološka vodena bića, također jedna tema vodena tema. Mitološka vodena bića koja su zapravo dekoracije za tradicionalne dekoracije za brodove, figureheads. Radovi su bili naručeni da dekoriraju čamce na harbourfrontu u doba Luminata. Moje slike možete vidjeti na mom website-u tatjanahutinec.com, a također možete me kontaktirati preko telefona 416-361-0202, cellphone 647-465-3040. Hvala najljepše, Tatjana. Hvala vama.